Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Zoom Zagreb, evo kojim se temama bavimo danas. Što se događa s pregovorima vlade i sindikata o 6%-tnom povećanju osnovice plaća? Adventsko šarenilo širi se i na Sesvete. Kako nas vrijeme očekuje ovaj vikend i uoči Božića, zna Prometeov Kristijan Božarov. Najprije pregled vijesti. O pljački u Zagrebačkom holdingu dan poslije ništa novo. Još uvijek se naime traga za trojicom maskiranih razbojnika koji su naoružani banuli sinoć oko 18.30 u centar za korisnike u Vukovarskoj, u kojem se vrše uplate građana, te je prema prvim informacijama iz njega pobjegli s gotovo 800.000 kuna. U tom trenutku u poslovnici je bilo 9 zaposlenika holdinga te nekoliko stranaka, kao i 50-godišnji zaštitar koji je lakše ozlijeđen. Lakše ozlijeđenom zaštitaru liječnička pomoć pružena je na mjestu događaja od strane djelatnika hitne medicinske pomoći. Materijalna šteta za sad je neutvrđena, ali se cijeni većom. Za počiniteljima provodimo intenzivne mjere traganja. Do 5.000 kuna veću plaću uskoro bi mogli primati predsjednici vijeća gradskih četvrti, ako gradonačelnikov prijedlog o većim naknadama za gotovo 300 vijećnika gradskih četvrti i preko 1.300 vijećnika mjesnih odbora bude izglasan na sjednici Gradske skupštine u utorak. Razlog prijedloga ove odluke je, kako stoji u samom obrazloženju, povećanje obima posla koji dolazi s decentralizacijom upravljanja Zagrebom, odnosno davanjem većih ovlasti i više novca mjesnoj samoupravi. Ova odluka shvaćena je među njegovim izbornim protukandidatima kao politički potez gradonačelnika kojim si osigurava ruke za prolazak proračuna. Normalizacija isporuke toplinske energije u zapadnom dijelu Zagreba očekuje se u poslijepodnevnim satima jer su se zbog nepredviđenih okolnosti oduljili radovi na sanaciji puknuća magistralnog vrelovoda, objavilo je HEP Toplinarstvo. Također napominju da je zbog znatno reducirane isporuke toplinske energije moguća privremena slabija kvaliteta grijanja i potrošne tople vode u naselju Prečko. Pomagati je lako i za 1000 radosti akcije su Hrvatskog Caritasa u ovo doba darivanja, čiji je cilj pomoći onima u potrebi i razveseliti im blagdanske dane. Već 5. godinu za redom Lidl Hrvatska poziva građane da pri kupnji misle i na one u potrebi, te u košaricu dodaju kilu brašna, šećera ili čokoladu za one koji nemaju. A kako je prosinac doba kada je Caritas najzaposleniji, organiziraju i intervenciju, glavni događaj akcije za 1000 radosti u subotu na Jelačić placu. Kupnjom božićnog drvca u teglici građani će moći pomoći obiteljima u potrebi diljem Hrvatske. Caritasu će u prodaji pomoći brojna lica javne scene, među njima i gradonačelnik Bandić. Potrebe su veće i otprilike oko 5% godišnje raste. To se vidi, dakle, koliko je kriza uhvatila svoga maha i koliko su brojne obitelji zapale u različite poteškoće, financijske i raznog oblika, ali takve okolnosti često puta i pobuđuju, odnosno javljaju neke druge poteškoće kao što su zdravstvene i svakog drugog tipa. Da, advent nije rezerviran samo za nezdrave navike poput jedenja slatkog i pijenja vina, dokazat će 500 trkača iz 16 zemalja svijeta međunarodnom utrkom Advent Run u subotu od 11 sati na Savskom nasipu. Organizator utrke je Run Croatia i čini to po uzoru na brojne europske gradove koji organiziraju adventsku humanitarnu utrku. Surađivali su s Udrugom za školovanje pasa i mobilitet za koje je usmjeren humanitarni karakter još jednog događaja najboljeg europskog adventa. I vrijeme sutra. Umjereno oblačno, poslijepodne uz više sunčanih razdoblja. Vjetar većinom slab. Najniža jutarnja temperatura od -3 do -1, a najviša dnevna između 1 i 4 stupnjeva Celzijevih. Bye.
Što se događa s pregovorima vlade i sindikata javnih i državnih službi, doznaćemo od naših gostiju nakon uvodnog priloga. Pregovori predstavnika vlade i sindikata državnih službi o rastu osnovica za plaće nastavljaju se u petak, dok sindikati javnih službi nakon dva propala pregovaračka kruga traže sastanak s premijerom. Premijer se jučer na sjednici vlade kratko osvrnuo na pregovore. Očekujem da se ti razgovori nastave u pozitivnom i konstruktivnom tonu do kraja ove godine u koordinaciji Ministarstva financija iznaći sredstva kako bi se isplatila božićnica i državnim i javnim službenicima, nadamo se, do kraja ove kalendarske godine. Pa je vlada konstruktivno odlučila. Što će za oko 180 tisuća zaposlenika državnih i javnih službi iznositi oko 225 milijuna kuna koji im pripadaju temeljnim kolektivnim ugovorom, koji pak ističe pa će se pregovori o njemu nastaviti. Za razliku od ovih o osnovici koji zapinju na svakom koraku. Još prošli petak činilo se da su sindikati postigli dogovor s vladom, te da će se osnovica povećati po modelu 3+3, 3% povećanja u travnju i 3 u studenom sljedeće godine, plus 100 milijuna jednokratne isplate svima. No, problem je nastao oko duga za 2016. godinu. Osim toga, vlada je počela osporavati i pravnu utemeljenost sporazuma iz 2009. A problem je i zahtjev za konvergencijom, odnosno usklađivanjem plaća s onima u privatnom sektoru, što bi bilo povećanje za oko 20 do 25%, odnosno negdje oko 4 milijarde kuna. Sve u svemu pred socijalnim partnerima je dinamično razdoblje s prilično neizvjesnim rezultatima. Izvjesno je samo da će u njega sindikalno članstvo ući s božićnicama u džepu. Evo nas ovdje u studiju Z1 televizije. Pozdravljam naše goste na ovu temu. S nama je gospođa Ljubica Pilić, predsjednica Hrvatskog sindikata djelatnika u kulturi. Dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan. Pozdrav. Hvala. Ovdje je i gospodin Boris Pleša, sindikat državnih i lokalnih službenika i namještenika. I vama dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. I naš dragi gost uvijek, profesor Luka Brkić sa Fakulteta političkih znanosti, naš ekonomski stručnjak. On će nam možda malo tu razbistriti neke te brojke i ovu situaciju u kojoj su se sindikati, ali i vlada našli. Dobar dan i vama, profesori, dobrodošli. Dobar dan. Evo, možda za početak za naše gledatelje da malo probamo razjasniti, već s obzirom da je vrlo dinamična trenutno situacija zadnjih nekoliko dana ili tjedan dana traju događaji razni, nešto malo više ili manje uspješni, da možda na početku razjasnimo u kojoj ste sada poziciji jedni i drugi sindikati. Gospodine Pleša, vaš sindikat očekuje sutra nastavak pregovora. Pregovarački odbor sindikata državnih službi i vlada sutra nastavimo sa pregovorima. Dakle, mi smo se zadnji puta našli ovaj tjedan, to je bio utorak, dan nakon kolega iz javnih službi, budući da nije postignut sporazum s njima kako se očekivalo, jer se planiralo da se napravi paket aranžman, da tako kažem, dakle u ponedjeljak s njima, u utorak s nama. Od ponedjeljka na utorak, tako je rečeno, nisu naprosto uspjeli iznaći nešto konkretno. Stoga je i dogovor bio da se nađemo u petak, dakle sutra, i mi na tom sastanku zapravo očekujemo jedan konkretan prijedlog kako riješiti isplatu ove osnovice. Da odmah kažem da je sporazum koji smo mi potpisali 2009. godine i izmjenu i dopunu 2013. vrlo jasan. On kaže da onog trenutka kad BDP bude u dva tromjeseća rastao 2 i više%, da se automatski od 1. siječnja naredne godine, dakle, osnovica vraća na visinu iz 2009. godine. Što konkretno znači da sa 1.1.2017. godine, znači automatizmom bi se osnovica morala vratiti na razinu iz 2009. godine.
Mi sutra idemo na pregovore da čujemo hoće li to biti tako ili to neće biti tako. Vidjet ćemo kakav ćemo prijedlog dobiti sa vladine strane. Sve ono što ne bude vezano za ovih 6%, mi ćemo sigurno ići prema našim članovima, jer radi se naprosto o jednoj odluci koja je izuzetno važna. Moram reći da su ljudi u ovih 7 godina, od 2009. do 2016. ostali, dakle, plaća umanjena za tih 6%. Zatim je 2013. godine bilo linearno smanjenje koeficijenata za 3% svima, dakle i u državnim i javnim službama, to je 9%. Tu je još bio onaj dodatak na stažu 4, 8 i 10%, tako da su neke plaće pale gotovo za 20% u tom periodu. Iz tih razloga, da ne govorim o ovim drugim nekim materijalnim pravima iz kolektivnog ugovora, dakle, uzimajući u obzir upravo sve te činjenice, mi zaista mislimo da u našem sporazumu nema ništa sporno, što u konačnici niti vladina strana nije dovela u pitanje, i da je vrijeme da se ispoštuje dogovor sa socijalnim partnerima, prije svega zbog ljudi koje mi predstavljamo. Gospođo Pilić, kod vas je situacija nešto drugačija. Dakle, javne službe su prekinule svoje pregovore sa vladom. Biste zatražili sastanak sa premijerom. Što se dogodilo? Pregovori su zapravo završili neuspjehom. Riječ je bilo o pregovorima za izmjene i dopune temeljnog kolektivnog ugovora, iako je zapravo glavna tema tih pregovora bilo poštivanje sporazuma. Ja ću gledatelje samo kratko podsjetiti. Dakle, 2006. godine, kad smo prvi puta potpisali sporazum o osnovici, zaključeno je da plaće u javnim i državnim službama zaostaju 19% za prosječnim plaćama u gospodarstvu Republike Hrvatske. Mi smo tada uložili veliki napor da se izmjere plaće, da se usuglasimo oko parametara koji će u buduće mjeriti te naše plaće, i dogovorili taj sporazum koji je trebao u 3 godine nadoknaditi 18%, 3 puta po 6. Mi smo to konzumirali, ali je u 3. godini tih 6% oduzeto u travnju. I nastao je novi sporazum 2009. godine u kojem je rečeno ovo što je kolega rekao, da sada ne ponavljam, dakle da će se to vratiti kada se država oporavi. Nema nikakve dileme, sada smo u tome razdoblju. Kriza je trajala duže nego što je bilo predviđeno, i kumulirali su se efekti zapravo te krize i te konvergencije koju smo mi ugovorili. Sada je zaostatak koji je zajednički izmjeren 13,4%, i mi smo mislili da na ove pregovore sjedamo da bismo opet uspostavili jedan partnerski odnos u kojemu ćemo razgovarati u prvoj rundi o 6% vraćanja onoga što je nesporno utvrđeno, potpisano, a onda da ćemo razgovarati o tome u kojem razdoblju će se dostići onda i ovaj sada evidentirani zaostatak u odnosu na prosječnu plaću u gospodarstvu. Naime, javne i državne službe žele dijeliti sudbinu proračuna i gospodarstva ove države. Kada ovoj državi ide, pa su stope rasta BDP-a, a s tim u vezi onda i prosječnih plaća u Republici Hrvatskoj, posebice u gospodarstvu, veće, da se tada dijeli i prema državnim i javnim službama. Kada je država u nevolji, kao što je bila u ovome razdoblju, evo sada od punih 7 godina, tada smo podijelili te nevolje, smo mi na jedan bolan način podijelili, jer je nama plaća zapravo padala, iako je prosječna plaća u državi, prosječna plaća gospodarstva i dalje rasla. Mi smo sada u poziciji da se nismo uspjeli dogovoriti. Dakle, prekinuti su. Vlada ne pristaje zapravo na to, je li tako? Oni ne žele. Vlada je ponudila problem u javnim službama, je nastao u tome što je vlada zapakirala u jedan paket povećanje koje je ponudila 3% od 1. travnja i 3% od 1. studenog. Dakle, priznaju to povećanje za godinu koja dolazi. Da, da, to bi trebalo biti priznanje. To bi trebalo biti priznanje. Drugi dio vlada ne želi konkretizirati, a to je ta konvergencija, dakle, na kojoj mi inzistiramo. Mi
ne želimo govoriti o povećanju plaće. Mi želimo govoriti o usklađivanju plaća sa realnim mogućnostima države, a realne mogućnosti države uvijek razgovaramo, pregovaramo, mjerimo parametre. Ne želimo mi dovoditi državu u financijske probleme radi naših plaća. Želimo pošteno i pravedno podijeliti sudbinu i zapravo doći do pravedne cijene rada javnih i državnih službenika. To je temeljna misao koja je bila. Međutim, vlada je zapakirala to u paket i rekla ne može se razgovarati o ovoj konvergenciji. Vi niste u pravu kada tvrdite da su se ispunili uvjeti. Vlada smatra da postoje, recimo tako, pravne nedoumice, konzultirala je 10 profesora sa fakulteta u Hrvatskoj koji se bave radnim pravom. Nažalost, nije došla do jedinstvenog stava. Mi i dalje ne dvojimo da je naš sporazum valjan i želimo da se taj sporazum, to je ugovor, želimo da se to potpiše. Na tome temeljimo naše tužbe. I evo, budući je vlada inzistirala na paketu da se to zajedno rješava, mi smo rekli neka se raspakira pa da prihvatimo 3+3. To smo mislili da na neki način ipak prihvatimo, ali u ime naših članova ne možemo odustati od tužbi za dospjela potraživanja. Profesore Brkić, evo sad smo čuli ovu situaciju. Zašto zapravo vlada je sad počela taktizirati? Dapače, vlada je u jednom trenutku dovela cijeli taj sporazum iz 2009. u pitanje, pravno ga dovela u pitanje, a tumačenje je da žele zaštititi interese Republike Hrvatske. Pa, čujete, zašto je vlada počela tako igrati ili zašto vlada tako igrati, to bi stvarno uistinu bilo spekulacije. I sad neko bi mogao reći da ima nekakve insajderske informacije, pa je to iz ovih razloga ili to iz onih razloga. Ja uistinu to ne znam, mogu, kažem, spekulirati, ali to bi bilo nezanimljivo i za mene samoga, kamoli za vaše gledatelje. Dakle, taj tip spekulacije. Ono što već je u vašem pitanju, na što bi ja želio posebno skrenuti pozornost, to je upravo ovo, dakle, vlada brani interese države. Mene osobno kao politekonomistu to strašno smeta, zato što bi vjerojatno trebalo zaključiti kako su svi drugi s druge strane, bez obzira da li je to sada riječ o sindikatima javnih i državnih službenika ili riječ o nekom drugom partneru, nekom drugom. Dakle, da, to bi vjerojatno pretpostavljali impliciralo da je druga strana da su neprijatelji. Dakle, nemoguće bi valjda bilo zastupati tezu o tome kako su, dakle, zaposlenici u javnim i državnim službama, dakle, neprijatelji države. Pa se postavlja pitanje koga to država brani, od kojih to ne pretrebi. Dakle, to je suludo. Tu nema dijaloga, to nije socijalni dijalog, to nije socijalna država, to naprosto nije ništa. To je jedno loše politikanstvo. Zašto je to sad tako? Ja bih rekao da možda u najbenignijoj varijanti, želeći vjerovati da ipak nismo tako da duboko propali u tom socijalnom dijalogu, mislim, da je to pokušaj nekog taktičkog manevra. Dakle, da se, naravno, kad kažem prođe se što je moguće povoljnije, naravno, s obzirom na zadane ciljeve, s obzirom na deficite, s obzirom na sve ono što nas tišti i sa aspekta članstva u Europskoj uniji, odnosno te makroekonomske neravnoteže i sve to, premda je također razumno postaviti pitanje za ako imate problem sa deficitima, imate problem sa deficitima, on ga sada drži u tim granicama maastriških kriterija, to nije sporno, imate rast prihoda koje očekujete zbog svih onih izvora koji su po meni vrlo dvojbeni u smislu srednjeg i dugog roka, ali dobro, to je sad tamo tako. Da, onda se postavi pitanje, mislim, a zašto u takvim uvjetima vam rashodi rastu na nekim drugim stavkama? I uvijek se vraćamo na jednu od temeljnih postavki kad je reč o proračunu i kad je reč o pravima korisnika proračuna. Znate, kod nas u ovoj struci bi se to reklo, to je uvijek igra nulte sume. Vi morate uvijek nekome nešto oduzeti, smanjiti kao da biste nekome drugom. I to je nešto što ja nije dobro, jer naravno izaziva tenzije u društvu. Sada su ovi u realnom sektoru, što se zove tako realni sektor, premda je, mislim, i to vrlo problematično. Znate, mislim, po toj klasifikaciji čovjek koji radi u nekoj ili nekom vrtu, on je u realnom sektoru. Recimo, reći ću ovako, medicinska sestra, recimo, u bolnicu, ona nije realni sektor. Ona je, ja bih se da pokušao našaliti, i realni neki sektor. Dakle, prema tome, to sve skupa nije dobro za budućnost ove zemlje, nije dobro za inkluzivnost našu ovdje. Ne šaljemo dobre poruke apsolutno nikome, ne samo stranama u pregovore, nego, da što bi se reklo, cijeloj naciji. I to, naravno, to neće dobro na dobro izaći. Bude li se prakticirao takav naprosto takav
vrsta dijaloga. Uopće da sada ne ulazim ja ili ne pokušam ulaziti u, recimo, to tako meritum stvari. Da li su sad sindikati, ko tu su na kraju gospoda iz sindikata, koji dovoljno jasno artikuliraju svoje stavove? Ono što zapravo ne možemo iskazati, mi smo pokušali, ali to je gotovo nemoguće, koliko zapravo, o kojem novcu bi zapravo govorili. Slušajući vladu i slušajući neke, ajmo reći, stručnjake, tu se govori o desetinama milijardi koje bi onda to ujednačavanje izbilo iz državnog proračuna, jer su navodno plaće u realnome sektoru jako porasle. Do podataka se ne može doći koliko je prosječna plaća uopće u realnome sektoru. Možda sindikati to imaju, ali oni nisu, koliko je meni poznato, javno dostupni. O kojem uopće broju, gospođo Pilić, govorimo? Pa ne znamo kako kome treba, tako upotrebljava ovaj brojku. Ali nije istina da ne postoji realan. Pa imamo Eurostat, da pače. Mi imamo onu prosječnu plaću. Pa sada je tek statistika uređena u skladu sa evropskim pravilima i normama i ja mislim da je samo to da se poslužimo tim brojkama koje postoje. Dobro, jeste računali vi na bazi nekih brojaka, koliko bi to onda bilo? Za mene je nesporno da u proračunu piše da je 30 milijardi bruto masa za plaće, da 6% od toga, 3 plus 6 je 18, znači milijarda i 800 je nešto što je 6%. A sve ostalo je pitanje na koji način završava. Dakle, naš ovaj zaostatak ovisi o tome da li idemo u tužbe. Ako idemo u tužbe, tu su onda kamate, tu su onda sudski troškovi i to se penje ko zna na koje vrijeme i to se penje na neke druge cifre o kojima ja ne bi spekulirala. Ali meni se čini da je ključno i čini mi se da je vlada propustila priliku. Ovo je za mene, ja osobno to tako doživljavam, bila dobra prilika da ponovno progovorimo o tome šta su cijene rada pojedinih interesnih skupina, a mi smo interesna skupina, javni djelatnici su jedna interesna skupina kojoj je poslodavac država. Mi smo s druge strane, dakle, pregovaračkog stola i ako vlada ima ozbiljnu namjeru promišljati o našoj cijeni rada, zadržati naše liječnike ovdje, naše medicinske sestre, nas do duše iz kulture neće zadržavati manje više, jer nas ima, nema, to im je sve jedno, profesori vjerojatno neki ne mogu nići van. Ali je činjenica da vlada bi trebala imati interes da valorizira to, da se to zajednički utvrdi. To bi bio pravi socijalni dijalog i da u određenom razdoblju, znamo mi da sljedeća godina je teška, da je i druga godina teška, sve je to potpuno jasno. Ali zato smo sjeli za stol i htjeli se dogovoriti. Ovaj paket je zapravo, neki sindikati su htjeli potpisati, recimo liječnički sindikat je htio potpisati. Da, mislim, kad spominjete liječnike i medicinske sestre. Dobro. Znači, samo liječnički sindikat. I to je vjerovatno ponukano ovom situacijom da masovno odlaze iz Hrvatske, pa je to barem išta način da ih se zadrži. Dobro, liječnički sindikat ima još jedan drugi interes koji se zove strukovni kolektivni ugovor i oni pokušavaju na sve načine doći, jer kroz taj oblik će onda moći jasnije artikulirati svoje interese. Sad, gospodine Pleša, šta ćete vi sad sutra napraviti? Ako vama, jer naime to sve što ćete vi sutra dogovoriti, reflektira se i na sindikate javnih službi. Mogu li vas oni spriječiti u tome? Kakva je sad vaša ta situacija međusobna? Pa isto bi se desilo i s nama da su oni dan prije nas riješili taj paket, onda bi naš sastanak u poslije njih bio tehničko pitanje. Prema tome, mi, jedino što mi možemo napraviti, dakle, mi kad dobijemo nekakav prijedlog o uvećanju osnovice, ja se nadam da ćemo ga dobiti, u tom dijelu, dakle, mi možemo onda povući njih, da tako kažem. Dakle, ako se potpiše bilo kakav spor, on se sutra sigurno potpisati neće, da se odmah tu razumijemo. Iz razloga što niko od mojih kolega nema mandat za ono što će se nama vjerojatno staviti na stol. Ali to je sve, dakle, hipotetski. Ja ne želim spekulirati o ničemu jer previše spekulacija imamo i da ne ispadne da govorimo ovako i onako. Dakle, ono što mi dobijemo, mi moramo otići na svoja tijela, možda i na referendumsko izjašnjavanje članova. Sve ovisi. Ali još bih samo rekao jednu stvar. Kolegica je rekla o ovom iznosu od 1.800.000.000 kuna, ali radi se o bruto iznosu. To je važno naglasiti. Jel se znači, dio se vraća u državni proračun. Tako, dio se vraća u državni proračun i nije dobro zapravo
da se u ovo vrijeme pregovora dosta spekulira sa brojkama, sa bombastičnim izjavama. Mislim da je potrebno da se trezveno i racionalno kaže šta zapravo to košta, u kojem vremenskom periodu se to može riješiti. Jer, pazite, ovdje se radi o vladi Republike Hrvatske koja je nositelj izvršne vlasti, ali je ona ujedno ovdje i poslodavac. I svaki dogovor države sa svojim socijalnim partnerima ima snažnu poruku uopće prema svim poslodavcima i zato je fokus na te pregovore tako velik, interes javnosti je velik, razumljivo i opravdano, radi se o sredstvima državnog proračuna i radi se o vladi Republike Hrvatske. Dakle, bitno je dakle da se pošalje poruka ne samo prema rating agencijama oko deficita državnog proračuna, nego da se valjda pošalje poruka i prema njima, odnosno prema unutra, da se i sa socijalnim partnerima ono što se dogovori da se mora na ovaj ili na onaj način riješiti. Mi smo u ovom periodu, dakle kompletan javni sektor, mislim pokazali razumijevanje za situaciju u kojoj se država našla, naročito 2009. godine. Kolegice i ja smo bili u tom pregovaračkom procesu, znamo kako je to bilo, koji je bio pritisak na nas da potpišemo te sporazume. Mi smo to sve učinili i sada je valjda fair i korektno da nakon 7 godina, kad su se makroekonomski pokazatelji poklopili, da valjda i ljudi koje mi predstavljamo valjda zaslužuju toliko poštovanja da se ispoštuje ono što smo dogovorili. Recite, gospođo Pilić. Ma ja bih samo rekla fair i korektno, ali zapravo je pitanje vjerodostojnosti. Jer sindikati su, ajde recimo 7 godina, od 2009. godine, dobili još 3 potpisa na dokumente koji su osnažili taj sporazum. Dakle, bila je i arbitraža, bilo je i vjerodostojno tumačenje. Razne vlade su u raznim sastavima potpisivale to. Nitko to osporio nije. Sad se postavlja pitanje. Ako ova vlada osporava valjanost, dakle, osporava i ono što su radile i prethodne vlade, nije to uradak koji su napravili sindikati sami, nego je to dokument koji je ugovor. U tome smislu ja osobno mislim da je to iznimno nešto što je rizično i gubljenje. Osobno se bojim da će na taj način se izgubiti vjerodostojnost i povjerenje koje nam je itekako potrebno. Kad se radi o ovom usklađivanju, znači sa plaćama u gospodarstvu, obično iz gospodarstva prilično uvijek burno reagiraju kad se radi o javnim i državnim službenicima i namještenicima, jer hrane, jel tako, uhljebe, dakle svašta se čuje na račun, samo malo na račun tih službi. Ne mislite li možda da bi onda to usklađivanje trebalo doći kad se malo srede redovi, dakle učinkovitost, broj, optimalni broj zaposlenih, dakle da se malo počisti u samim službama, pa onda eventualno krenuti na to usklađivanje sa plaćama u gospodarstvu? Kako gledate na te kritike općenito i na ovo? Pa ja ću se pokušati referirati malo na državne, kolegica možda može više reći o javnim službama. Dakle, vidite, to je ovo pitanje koje ste vi sad postavili, nama niko nije recimo postavio 2009. godine. Tad to nije bio problem. Međutim, ta se pitanja aktualiziraju upravo u nekim vremenima kad smo, god smo mi bili u nekakvim pregovorima. Ili su to bili ugovaranja materijalnih prava iz kolektivnog ugovora, ili je to bilo kolektivno pregovaranje dijela sektora itd. Napraviti jednu analizu radnih mjesta unutar sustava. Uvijek smo bili za to, neka se napravi, neka se pokaže da li ima viška ili manjka. Ja vam mogu sad reći iz svojih iskustva. Mi smo sindikat koji djeluje u cijelom sustavu državnih službi. Dakle, od porezne uprave, carine, zatvorskog sustava. Vi imate situacija gdje se naprosto sustav puca po šavovima. Postoji zabrana zapošljavanja od 2009. godine gdje možete mijenjati ljude po sistemu 2 za 1. Dakle, 2 odlaze i 1 se vraća. Onda imate manjak sredstava.
Pa vam onda dođe politička odluka da svi, sve osobe koje rade na određeno vrijeme moraju iz sustava ići van da bi se uštedjelo, a niko ne pita da li ima ko dalje nastaviti s tim poslom ili nema ko nastaviti sa tim poslom. I neprestano se stvara nekakav jaz između ljudi koji rade u javnom i u privatnom sektoru po sistemu ovi u privatnom rade, a ovi za u javnom. Za ove u javnom. Dakle, tako bi to ispalo. Dakle, to je ono što ja ne volim. Ja mislim da tu postoji velika isprepletenost i međuzavisnost ljudi. Svaki dio sustava, svaki kotačić sustava doprinosi tom sustavu na ovaj ili na onaj način. I nije mi drago kad na taj način govorimo o ljudima. I sad, šta je još posebno interesantno unatrag možda godinu dana, svako zapošljavanje najobičnijih službenika u bilo kojem dijelu javnog sektora se proglašava uhljebljivanjem, a mi svi, mislim da svi jako dobro znamo šta to znači. To znači smještavanje političkih i politički imenovanih ljudi kojima je funkcija prošla na nekom ministar, da. I onda se sad to izjednačava sa svim ljudima i koji korektno i pošteno rade svoj posao, usput rečeno, za 3.500 do 4.000 kuna. Dakle, samo malo još ću to reći. Dakle, mi smo 2008. su osnovani uskočki sudovi. Samo sucima uskočkih sudova su plaće u odnosu na druge suce dignute za 2.000 kuna. Službenici bez kojih oni ne mogu su ostane 3.700 kuna. Dakle, to je plaća službenika koji ima 20-ak i više godina staža. A radi ono što se kaže od jutra do sutra, znamo šta znači uskočki sudovi, a tako je zapravo po cijelom sustavu, govorimo o ljudima sa srednjom stručnom spremom, sa 20-ak i više godina staža. Gospođo Pilić, kako bi vi odgovorili na te kritike? Pa ja bi evo naše gledatelje pitala da oni kažu šta misle, koliko vrijedi rad jedne medicinske sestre, koliko vrijedi rad jednog učitelja, koliko vrijedi rad dobro, profesora. Dobro, recimo kad spominjemo učitelje, na primjer, oni imaju problem sa satnicom. Mnogi ne mogu ispuniti najosnovniju satnicu. Dobro. Recimo, u kulturi imamo, na primjer, glumce koji su zaposleni u kazalištima, dobivaju plaću, a da ne odrade ni jednu predstavu, a rade u drugim kazalištima, za što dobivaju, na primjer, dodatne prihode. Dobro. To su neki samo ovako načelno primjeri. Koji je proizveo takav sustav? U čijim rukama je upravljanje, u čijim rukama je prosudba o efikasnosti rada, o produktivnosti rada? Ja sam ekonomistica po struci, 23 godine sam radila u upravi i dozvoljavam si eto da neke stvari znam. Dakle, produktivnost rada jednako postoji u realnom sektoru kao i u javnim i u državnim službama. Da li itko to mjeri? A što se tiče zapošljavanja, dakle, broj zaposlenih je parametar koji isključivo određuje naš poslodavac. Profesore Brkić, što vi mislite o ovome? Imamo već pozive gledatelja. Evo, pozvala ih je gospođa Pilić, već su se javili. Kako gledate na te kritike i kako zadovoljiti potrebe jednih i drugih? Je li to uopće moguće? Pa, čujete, to je naravno jedna ovako složena igra, da tako kažem, jer naravno interesi su različiti, interesi su posebni, pojedinačni, parcijalni, kako god hoćete. Ali ja to stalno naglašam, ali su potpuno legitimni. Dakle, potpuno je legitimno da sindikat, ovi sada koji govorimo o javnim službama, odnosno javnom sektoru, odnosno državnim službenicima ili bilo koji drugi, ako je reč o tom socijalnom dijalogu, zastupa svoj interes. I pokušava ih artikulirati, pokušava ih nametnuti, pokušava ih argumentirati, pokušava se za njih izboriti. To je potpuno legitimno. Ali ovo što, ja nemam namjeru uopće braniti ni javne službe, ni državne službe, iako sam dolazim iz javnog sektora, dakle kao sveučilišni profesor. Ali dakle, iz ovih, dakle, da uzmemo kao polazište da su sve kritike upućene na javni sektor i na državni sektor, da su utemeljene. Pazite, da idemo do tog apsurda, dakle, a ne mogu baš biti sve utemeljene, ali da su sve utemeljene. To samo pokazuje koliko je ova vlada, sve bivše vlade, ali što je najtragičnije u smislu veličine problema, i buduće vlade moraju raditi nešto što ne rade ni jedna do sada. Mora se urediti
javni sektor, državni sektor, mora se urediti sustav zdravstva, mora se urediti mirovinski sustav, mora se urediti obrazovni sustav, mora se urediti sustav znanosti i tako dalje i tako dalje. Jer to su te velike reforme o kojima govorimo, koje naravno nitko ne čini. I u ovom proračunu, u projekciji ovoga proračuna, dobro, nije proračun sada sam za sebe tema emisije. Dakle, vi tu novu politiku, da kažem, nove ekonomske politike i ukupne javne politike, ne samo ekonomske politike, naprosto ne možete iščitati. Znači, to neće raditi. Zašto neće raditi? Da probam kratko to poentirati. Zašto to, ili zašto to vlade nerado čini, gotovo nikako ne čini? Znate, jednostavno rečeno, jer je svaki puta riječ o preraspodjeli moći u društvu. I to je to. Znači, vi trebate naprosto, uvjetno sad da kažem, neke razvlastiti, repozicionirati s obzirom na ugled i na primanja, a neke druge promovirati. Gundulićeva, ono, tu stalno govorim, ko bi gori, ustaje. I to je to. I zbog toga to tako ne ide. I onda idemo okolo. A nekada se, naravno, vrlo često koristi, rekao sam već, taj manevarska priča, dakle, taktična, gdje vladi se čini da je oportunije, uvjetno rečeno, stvarno pod navodnicima, zavaditi jedan sektor sa drugim, jedan sloj sa drugim, pa neka oni međusobno ratuju, prepucavaju se. Nego strukturno riješiti i onda se u tom smislu, da kažem, izvlačimo. Ali to nije politika. Ili bolje rečeno, to je loša politika bez obzira koja vlada joj, o kojoj vladi je riječ. Da li je riječ o aktualnoj vladi ili nekim bivšim vladama. Evo, koje... Budete se uključili, ali ajmo primiti samo pitanja od gledatelja, pa ćemo onda da ne čekaju predugo. Dobar dan, želim, izvolite. Dobar dan. Moje pitanje, proračun je lista želja. Ove godine rasplošan 6 milijardi deficita. Čije se želje ispunjavaju? I nije li došlo vrijeme da se dublje i analitičnije pregledaju stavke proračuna, usporede prioriteti, da ne bi bile nabavke tipa aerodinamičnih stolci ili WC papir 4 puta skuplji nego što je u susjednoj trgovini. Hvala lijepa. Hvala vam lijepa, vrlo konkretna pitanja i još jedan poziv. Dobar dan. Dobar dan, čujemo se. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, odrasimo pitajte. Odrasimo u studiju. Gospodje za medicinske sestre, duboki naklon. Najmanja plaća bi trebala biti premijerova. Mhm. A kirurge, neću kirurge ni spominjati, 100 000. Zašto bi menadžer dobivali, kirurzi ne? Drugo, sad malo na ovo. Htjela bih pitati, ako vi ne možete da postavite ovom pitanju koji ima lice Bacera Kitona, men se čini, jeste vi vidjeli njegove zube, jer sam smiješi uopće? Recite, gospođo, pitajte. Ja bih htjela pitati. Ja sam otišla u mirovinu kao profesor 15. godine. Mm-hmm. Hoću ja dobiti svoj dug umanjenih plaća. Hoće to niko postaviti ili iko misli na umirovljenike koji su zakinuti. Dobro, hvala vam lijepo na ovom pitanju. Idemo prvome gledatelju, to ćete vi, profesor Brkić, možda najbolje odgovoriti. Kaže onda je proračun lista želja, 6 milijardi deficita i... Ko će provjeravati stavke proračuna? Bavili se itko time? Ja smatram da treba jedna dubinska provjera proračuna. Jeste ga uopće proučili? Jeste stigli malo se ozbiljnije pozabaviti? Da, naravno. To je, mislim, vi morate, htjeli, ne da, htjeli. Da, po definiciji. Ali, naravno, svaki proračun, znate, i u najrazvijenijim i najstabilnijim sustavima isto izraz nekakvih želja. I to stalno naglašam, to naprosto nije problem. Naravno, u demokratskim društvima, ne u autoritarnim. I s tog aspekta nema problema da mi želimo da se više izdvaja u poljoprivredu. Mi želimo da se više izdvaja u znanost. Mi želimo da se više izdvaja, ne znam sada, da ne nabrajam ili da ne improviziram. I to je, s tog aspekta je to, dakle, svaki proračun su želje. Ali se postavlja pitanje, dakle, koji su strateški ciljevi ove zemlje, pa onda između ostaloga i kroz proračun. Dakle, da vidite da će biti politike usmjerene ka tim strateškim ciljevima. Pri čemu, naravno, proračun nije jedini izvor. On je samo najbolje zrcalo u kojem vidite, dakle, politiku. I ja volim to reći, ako treba gledati neke sjednice sabora, treba isključivo gledati ove kad se donosi proračun. Jer tu najbolje vidite kako politika diše. Vidite da je ostane malo od ideologije, a jako puno od konkretnih, realnih, opipljivih, materijalnih interesa. I to ne treba dovoditi ni nekakve stupove srama. Ali ono što, između ostaloga, razlikuje uspješne vlade od manje uspješnih vlada, jeste upravo mudrost, moć, znanje, vještine
Dakle, uspostavljanje tih dijaloga, ajde kažem, balansiranja različitih interesa, promovirajući ono naravno što je strateški važno za državu, kako bi dobila unutar društva jednu, dakle, inkluzivnost u kojoj će se svi osjećati ili ogromna većina će se osjećati da su potrebni, da su korisni, da nisu na neki način diskriminirani po bilo kojim osnovama, pa onda između ostaloga naravno i po osnovi primanja, odnosno dohodaka, jer u konačnici rad u Hrvatskoj je skup sa aspekta bruto nadnice, a ne neto. Znate, pre tome, a ko kreira bruto nadnicu? Kreira je politika. Pre tome, ona može postaviti se ovako ili se može postaviti onako. I još samo jedna rečenica. Uistinu cijela ekonomska povijest čovječanstva uči da se nikada nijedno društvo nije razvilo na niskim plaćama. Gospođo Pilić, možda vi možete konkretno odgovoriti ovoj našoj gledateljici ogorčenoj profesorici koja je otišla u mirovinu i pitati hoće li ona ikad dobiti svoje dugove, dakle, natrag? Pa, procjenjujući ovo što sada mi vidimo sa stavom vlade prema živom radu, dakle, mi i ovoga trenutka radimo i za taj rad primamo tolike dohotke koji su sada evo mali i manji nego što smo ugovorili. Meni se čini da nada u nekakvo veće povećanje mirovina s obzirom i na ukupan broj zaposlenih mislim da nije, jednostavno nije realna. Žao mi je, gospođo, ako vas razočaravam, ali ne vidim. Ako ljudi koji zaista sada se trude ovoga trenutka rade i taj živi rad se ne plaća onako kako bi on stvarno trebao biti plaćen, bojim se da minuli rad neće baš biti uzet u obzir. Tako. Gospodine Pleže, vi ste se htjeli uključiti još prije ovog poziva. Da, nastavno malo i sad ovo što je profesor rekao. Dakle, govorio je malo i o strateškim stvarima. Dakle, ponekad se steče dojam, ne ponekad, nego čini mi se da iskustvo govori da zapravo svaka vlast se ponaša kao da s njima sve počinje, s njima sve završava. Dakle, trebala bi prošla SDP-ova vlast je donijela jedan strateški dokument razvoja javne uprave za period 15-20. Mislim da im je akcijski plan sad na A Saboru. A ovo je akcijski plan. Mm-hmm. Akcijski plan je jučer bio na vladi koji je proizašao iz tog dijela. Mi smo sudjelovali na određeni način u tom procesu. Pokušavali smo reći da bi bilo jako dobro kad bi se i oporba i vladajući dogovorili, dakle da se stvori jedan strateški dokument koji bi bio vremenski trajao, dakle do 20. strategija se radi na duži vremenski period. Međutim, on je u Saboru naprosto izglasan vladajućom većinom. Jer je oporba, u tom trenutku oporba izašla van i očito da je mi u interesu da imamo jedan takav dokument. Vjerojatno iz razloga da bi svaki puta kad se dođe na vlast mogli povući taj argument kako je upravo ovako ili kako je onako, kako bi se ministarstva mogla spajati ili razdvajati. Mada svi govorimo o istim načelima, da želimo kvalitetu i kvalificiranu javnu upravu, da ona mora biti depolitizirana, da mora biti servis građanima. Svi mi znamo da to tako treba biti, s načelne razine jest tome tako, ali u tim nekim stvarima nam se očito dešavaju neke stvari na koje i mi ukazujemo, bilo kroz očitovanja na zakonske prijedloge, bilo kroz drugu vrstu komunikacije koju imamo sa svim vladama. Dakle, mi ne možemo stvoriti jedan strateški dokument, bile to plaće u javnom sektoru, svi znaju kako to ne bi trebalo ili kako bi trebalo, pa ne možemo povući nekakvu paralelu ili iskustva koje imaju drugi, pa se nešto započne, pa istakne mandat i onda smo opet na početku. Dakle, vrtimo se u određenom krugu i nikako da dođemo do nekih stvari koje bi mogle u dužem vremenskom periodu značiti jednu stabilnost cjelokupnog sustava, bez obzira koliko i kada se dešavaju izbori i bez obzira
koliko se mijenjali ili vlade bile u kontinuitetu. Dakle, i tu bi onda trebala biti ta depolitizacija, trebalo bi se znati do koje razine to ide. Dakle, ministar, državni tajnik ili zamjenik ili pomoćnik i tako dalje. Da, ostalo su državni službenici koji nemaju veze sa promjenom vlasti i gotovo. Zato će se trebati politika jako, jako odmaknuti iz naših dnevnih života. Nisam sigurna evo, da smo blizu toga. Kod nas politika kreira apsolutno sve. Prema tome imali smo, evo i s tim ću završiti, dakle, imali smo recimo ove kabinetske službenike koji su dolazili u ministarstva sa ministrom. Dakle, ministar pozove vas ili mene i kaže, evo ja sam ministar, idemo u ministarstvo i bit ćete državna službenica dok sam ja ministar. Dakle, tu nije važno da li čovjek ispunjava bilo kakve uvjete osim razgovora. A onda imate, recimo, da uđete u službu, imate natječaj. Morate ispunjavati formalne uvjete. Prolazite za određenu vrstu poslova sigurnosne provjere. Lagati ispit. Dakle, puno treba uvjeta ispuniti da bi se uopće ušlo u službu. Prema tome, puno je tu problema o kojima bismo mi mogli jako dugo razgovarati, ali ja sam samo želio svojih par kratkih natuknica reći da nije to sve, tako jednostavno. Nije sve skupa da, tako jednostavno kako se čini. Kako se to možda čini. Gospođo Pilić, spominjali ste tužbe. Dakle, vi ste sad došli do faze tužbi. Koliko ste ozbiljni u tome? Ostavljate li ipak neki prostor još vladi? Pa, i što će to značiti? To ćemo pitati profesora Brkića. Što bi to značilo za proračun? Pa ovako, s obzirom na to da sporazum je u produženoj primjeni i rok mu ističe 26. siječnja, a on osigurava prava koja su mjesečna, dakle 6% mjesečno. Mi smo do sada našim članovima na nezadovoljstvo jednoga dijela govorili da nećemo ići u tužbe jer one nam stoje na raspolaganju sljedećih 5 godina. Mi smatramo da su ta potraživanja dospjela. A da bismo htjeli obuhvatiti cijelo razdoblje u kojemu će oni imati, dakle da se ne ide utuživati svaki mjesec 6%. To je nemoguće s obzirom na to da 170.000 ljudi treba utuživati. Možete si misliti, to je ogroman posao koji ni mi sindikati ne možemo obaviti, a bome ne znam ni kako bi obavili sudovi. Mi smo zbog našega interesa rekli pričekajmo da vidimo što će vlada ponuditi, kako ćemo riješiti taj problem, nadajući se da ćemo izbjeći tužbe, očekujući i nudeći vladi rješenje koje smo rekli dajte nam polovicu toga zaostatka. Polovica zaostatka, sad improviziram, dakle je 36% svake plaće. Zašto? Zato što do sada imamo 12 puta po 6 zaostataka, 72. Mi smo u nagodbi vladi ponudili polovicu. Ajde nam dajte polovicu. Vlada je za to ponudila 550 kuna po glavi, bruto. Što je 370 neto. Naš predsjednik Hrvatskog sindikata djelatnika u kulturi je napisao pismo u kojemu je rekao da u slučaju da se to tako potpiše, da on istupa iz sindikata, da prestaje biti član, jer da ne može dopustiti sebi da se potpiše jedna nagodba koja zapravo nije nagodba, nego bi bila ucjena, ali budući se nismo odlučili za to i prekinuli smo pregovore, o tome više ne treba razgovarati. Dakle, našim članovima u ovome trenutku stoje na raspolaganju tužbe. Mi ćemo ih u siječnju pozvati da daju punomoći i da krenemo sa tim tužbama, premda nas vlada upozorava da postoje načini pravnog osporavanja i ja ovdje moram reći, mi se bojimo sudova. Mi se bojimo ne sudova. Vjerujete. Ja se ne libim to reći, jer mislim svi koji imaju iskustvo sa sudovima znaju da pravda i pravo zaista nisu isto. I u ovome slučaju moramo ponijeti odgovornost da ćemo i izgubiti ono što je zapravo dobiveno, što je potpisano. Ali to će ići na brk vlade, pa neka i vlada o tome razmišlja. Da vlada nema čvrste argumente da to povrkne, to je potpuno jasno, jer ne bi nudila ovih 550 kuna
kao nekakvu kompenzaciju. To nije kompenzacija, to je zaista nešto što ne može se govoriti o tome pojmu, ali očito niti vlada nije na poziciji potpuno jasnoj da mi nemamo u rukama čvrste argumente. Imamo još jedan poziv i to će biti posljednji danas. Dobar dan. Dobar dan. Lijepi vam pozdrav. Ja bih se očitovala od ovog gospodina što je u sindikatu koji zastupa i govori da u javnim službama koji se grčevito bori da srednja stručna sprema 20 godina staža ima 3700. Ja sada tvrdim odgovorno da nije točno da svi ovi koji radimo u privatnom sektoru, za njih se niko ne bori, krenut ću od zaštitara, od trgovačkih centara, gdje su plaće, gdje rade po 250 sati, gdje su plaće do 3000 kuna, a rade za 5 ljudi i tvrdim da ima u javnim, ne govorim o medicinskim sestrama, ne govorim o školstvu, ne govorim o policiji, govorim upravo u ovim, u kojekakvim ministarstvima, zavodima, od Zavoda za zapošljavanje, zdravstvenom osiguranju, kojekakvim ministarstvima u takvim ustanovima, upravo, evo, samo ću govoriti o srednjoj stručnoj spremi. Svi koji smo zaposleni u javnom sektoru, ajmo neka se napravi jedan da se mijenjamo. Mi ćemo otići za te novce raditi u javni sektor koji su zaštićeni kao lički medvjedi, za njih se bori sindikat, a uzet ćemo zaštitare. Moj suprug radi po 250 sati sa 65 godina, skoro starosti, ima 2200 kuna plaću, gdje mu je nedeljni rad ili noćni rad plaćen na platnoj listi 50 kuna, a plaća mu je 2200. Pa neka mi kaže, ja sam radi u privatnom sektoru, radim za 5, nekada se radilo 30, pa je nastalo na 5 za 10 godina, a u javnom sektoru što radi 5 ljudi, može raditi jedan. I to je moj komentar. Hvala vam lijepo. Medicinski sestara, to hoćeš reći, i školstva, potplaćeni su. Ja ne kažem da i drugi imaju velike plaće, ali to se bori za javni, za ovaj privatni sektor. Dobro, hvala vam lijepo, gospođo. To je, ovako, pričali smo već o tome, to su reakcije obično baš ljudi iz privatnog sektora, osobito ovi koji rade na niže plaćenim radnim mjestima. Pa, ja vašu gledateljicu u potpunosti razumijem. Dakle, jedino u što sam ja siguran, dakle, u ovaj podatak koji sam ja iznio, to je zaista točan podatak. A isto tako znam da i ljudi sa visokom stručnom spremom, sa preko 30 godina radnog iskustva, ne mogu dosegnuti u neto iznosu prosječnu plaću u Republici Hrvatskoj, koja iznosi 5700 kuna. Dakle, govorimo o ljudima koji nisu na nekom položaju, dakle, na rukovodećem radnom mjestu. Meni je žao i mi znamo, naravno, koji radimo u predstavljanju ljude u javnom sektoru, kakva je situacija u nekim drugim dijelovima privatnog sektora, ali to je naravno sad duga priča. Zašto, to su i drugi sindikati. To su i drugi sindikati koji to pokrivaju. Zato ja uvijek se vraćam na ono što sam govorio. Vrlo je važno kako će vlada kroz razgovore sa socijalnim partnerima, sa sindikatima u javnom sektoru, kakvu će poruku poslati drugim. I javnosti. Još kratko, gospođo Pilić. Dakle, cijena rada je cilj koji bi trebali imati i vlada i sindikati. Beskrajno je žalosno to da u privatnom sektoru zapravo nema sindikalnog, pravog sindikalnog organiziranja. Ima tamo gdje dopuste da ima, da. Upravo to. I ja osobno smatram da bi ljudi trebali biti svjesni da su sindikati, kakvi god da jesu, a nismo besprijekorni, to znamo i ne moramo pokazivati ni dokazivati, ipak jedina organizirana interesna skupina koja brani nekakve interese, profesor je lijepo rekao, to su legitimni interesi, tim putem bi trebali ići i druge interesne skupine, dakle organizirati se, jer samo na taj način se može nešto napraviti. Ovako, kada smo razjedinjeni, poslodavci imaju mogućnost raditi kako hoće. Kad spominjete već organiziranost, namjeravate li u konačnici u neki štrajk, ako baš sve propadne, jeste li uopće razgovarali o tome još? Pa ja ne bih još sada o tome spekulirao, s obzirom na to da nas i čekaju pregovori, pa bi se to moglo tumačiti kao oblike. Da se ne bi krivo shvatilo. Imamo dovoljno vremena još i za takve stvari. Gospođo Pilić, sindikati javnih službi su
tu mogućnost ostavili otvorenom. Mi ćemo pokušati još iskoristiti neke alate koje imamo, kao što su pregovori eto, u siječnju, još jedan put da sjednemo i da vidimo da li je vlada zaista zauzela samo taj položaj i više se ni o čemu ne može razgovarati. Ukoliko ostane tako, onda ostaje otvoreno sve, pa i štrajkovi. Evo, profesore, još za kraj jedna možda poruka vladi i sindikatima s ekonomskog aspekta. Mogu li se negdje naći? Ima li neki model? Ako bi morao u jednoj rečenici, ja bih rekao, dogovorite se. To je najbolje, najkvalitetnije i najjeftinije. I najjeftinije. Najmanje će koštati. Hvala vam lijepo. Pratit ćemo, vidjet ćemo sutra što će biti, pa ćemo se vjerovatno okupiti opet u nekom sastavu vezano uz sve skupa. Hvala lijepa. Hvala vam. Poštovani gledatelji, kratak odmor, kratka pauza i onda se bavimo adventom u Zagrebu, modnim adventom i adventom u Sesvetama. Grad Zagreb, provodeći socijalnu politiku i osiguravajući tako dostupnost temeljnih ljudskih potreba, omogućio je legalizaciju svih protupravno izvedenih priključaka na vodoopskrbnu i kanalizacijsku mrežu. Zahtjevi za priključenje mogu se podnijeti najkasnije do 31. prosinca. Jednako tako, grad financira i priključenje svih novih korisnika, a detaljnije možete doznati pozivom na broj 072 500 400. Iskoristite priliku i postanite dio najpotrebnije gradske mreže, sustava vodoopskrbe i odvodnje. Drage pušačice i pušači, mogu ja vas uvjeravati, objašnjavati, ali onako znam da većina vas neće prestati pušiti dok se zbog pušenja ne razbolite. Ali imam ideju. Ajmo skupiti novce za prvi CT uređaj u Hrvatskoj za rano otkrivanje raka pluća. Ako se na vrijeme otkrije, može se izliječiti. Nazovite 060 9006 i donirajte 6 kuna i 25 lipa. Toliko košta 5 cigareta, ali ovih 5 cigareta je dobro za pluća. Ma najbolji smo. Zašto se ne stalno hvaliti? Bila sam na mnogima diljem Europe, no Advent u Zagrebu je najbolji te zaslužuje i ovogodišnju titulu najboljeg. Kako i ne bi, kad je sve u znaku Adventa, koji se proširuju i na Gornji grad i Novi Zagreb, na desetke novih programa, no samo jedan u sebi nosi riječ moda. Super cool modni Advent u Oktogonu. Tako se pomalo zaboravljeni Oktogon pretvorio živahnu modnu ulicu u kojoj 12 hrvatskih dizajnera u ručno izrađenim rustikalnim ormarićima nudi razne modne slatkiše, a jedna od njih je poznata Neda Makjanić-Kunić. Eko koža, unutra je stavljena isto i impregnacija jedna, tako da je ona jako topla. Znači jedan mantil, vrlo moderan, sa ovim rukavima koji se sada dosta traže. Koliko ljudi treba izdvojiti kuna za to? Za ovaj interesantan komad treba izdvojiti 1350 kuna. Što ruku na srce i nije toliko puno, obzirom je hrvatski kvalitetni dizajn, kakav je pak i popularnog brenda Max, koji slavi 45 godina postojanja i isto toliko godina crne boje, pa je njihov oktogonski ormarić jedini u toj boji. Po tome smo je to različiti i specifični. Dobro, evo, blagdani su, vi ste, imate jedini štand gdje je sve u crnom. Kako ljudi reagiraju, što kažu? Pa većini se sviđa naš ormar. Znači, bez obzira što je crno, a blagdani su. A ljudi vole crnu boju, budimo realni. A uz dobru obleku ide i dobar parfem, a kud boljeg od hrvatskog. Proslavljene dizajnerice Mateje Nesek, koja je trenutno u Dubaju, no njene mama nije. Mogu se pohvaliti da su njeni parfemi upravo ovi Golden Tee i Driver Intense na prestižnom golf turniru. Dobro. Sada je upravo završio za žene i oni će biti poklonjeni, znači kao VIP poklon igračicama, a u veljači će to biti i golferi. Dobro, evo, znači, se moje mami sviđa ovaj parfem, koliko bi trebala izdvojiti za ovaj parfem? Za ovaj parfem 1300 kuna. Možda malo skupo za naše prilike, no za Dubai sigurno nije. A kako god, ima svašto u ovoj modnoj ulici jeftinijih stvari, pa neću da riječi hvale nekih slučajnih iznenađenih prolaznika, dok su drugi pak ciljeno došli pogledati modne krpice i malo minglati na crvenom tepihu. Pa simpa je. Simpa je, eto, simpatično.
Zabezeknuti ste, zbog čega? Je, zbog ovog prolaza na oktogona koji je inače tako kakav je građevinski, secesijski, renesansno, pitaj Boga kako je povijest. Sviđa onda sve skupo. I da je napunjen, popunjen sa ovakvim sadržajem koji daleko nadmašuje ove vani. No unutra za lepo urađeni oktogon se potrudila ekipa iz kolektiva Dobri partner. Moram vam priznati da je bilo jako teško urediti ovako krasan prostor koji je bez ičega prekrasan. I grad i zaštitari su nametnuli svoja pravila da se tu ne smije ništa intenzivno uređivati i bio je to relativno težak zadatak. No ipak dobro obavljen posao, pa ste pozvani svi mladi, stari, ljubitelji mode ili pak dobre glazbe, jer osim mode svaki dan su i radionice i koncerti, a preksutra je popularna Nina Kraljić. O adventu u svim mogućim oblicima, jednom u centru Zagreba i jednom, ajmo reći, na rubnom istočnom dijelu grada. Danas razgovaramo sa našim gostima. Ovdje je s nama gospođa Đurđica Vorkapić, inače naša poznata dizajnerica, ali ovdje danas u ulozi direktorice modnog adventa, ovog što smo vidjeli u uvodnom prilogu. Dobar dan i dobro nam došla. Dobar dan, hvala na pozivu. I naš već, kak bi se reklo, domaći, više nije gost, gospodin Josip Lipar iz Kuda Prepuštovec. On je zadužen za ovaj dio koji se tiče, dakle, adventa malo izvan centra grada, adventa u Sesvetama. Prvo ćemo porazgovarati, gospodin Lipar, sa gospođom Vorkapić. Ove su zapravo prekrasni su kadrovi ovog oktogona. Složila bi se s ovim gospodinom. Sigurno nije bilo lako to sve urediti. Oktogon je već sam po sebi jedan vrlo zanimljiv prostor, lijep. Da. Zove već sam po sebi. Međutim, da. Ovako kako je ispunjen, ima jednu dimenziju više, ovo stvarno izgleda svjetski. Pa hvala vam na tome, evo doista prekrasan prilog ste napravili. Oktogon je, nažalost, evo cijelo ovo vrijeme, barem koliko sam ja primijetila i koliko dugo sam u Zagrebu, samo kao prolaz poslužio. Mi smo mu donijeli život. Mogla bih reći, trajemo sad 5 dana, danas nam je 5. dan. Diše, živi, to se osjeti. Ljudi su doista zadovoljni, jako su sretni i zadržavaju se u oktogonu. Dali smo mu tu jednu modnu dušu i mislim da će uskoro oktogon možda zasjeti još nekim sjajem, jer to i zaslužuje. Ja mislim da je zapravo taj prolaz centar centra, jer smo u centru Zagreba, a uvijek je taj prolaz bio nekako, eto, kao što sam rekla, samo prolaz. Sada ima taj još jedan segment. Sastavni dio je adventa, to jest sastavni dio je cijele modne priče. Napravili smo ga čarobnim i sigurno će to primijetiti svi koji uđu u oktogon. Koliko vas je uopće dizajnera uključeno u ovaj pa, projekt? Kompleksna je priča, mm-hmm. Dugo smo je pripremali, projekt je dosta star. Međutim, evo, dok cijeli tim se nije posložio sa stvarno jakim imenima, tipa gospođa Nives Polovine Barun, onda gospođe Sanje Drakulić. Nismo se usudili uopće napraviti taj korak tako teškog projekta. Unutra je uključeno 12 dizajnerskih imena, međutim, ujedinili smo osim modnog dizajna nešto što je povezano i što se ljubi sa dizajnom, a to je koža, to jest obućarska industrija. Tu nam je Borovo, koje je ove godine izašao i u New York Timesu i u Vogue-u, koji ima stvarno veliki uzlet i veliki onako rast. Povezali smo proizvođača hrvatske, evo gospođu koja proizvodi parfeme, gospođu koja proizvodi modu za kućne ljubimce, mm-hmm. proizvodi jedan prekrasan asortiman, gospođa Iva Goluža, to je njen kušin. Puno drugih ljudi koji, kažem, usko su samo vezani uz gospodarstvo i proizvodnju. I to je nešto što mislim da do sad ljudi nisu mogli naći na jednom mjestu. Gospodarstvenike zajedno, ali gospodarstvenike koji su toliko neprimjetni kroz godinu. Ja bih to tako rekla. Evo, ove godine imamo 3 miliona turista u Zagrebu, barem mislim da je točna brojka. Nemamo niti jednu sobu slobodnu u nijednom hotelu. A svi ti ljudi do sad su imali gastronomiju u prvom planu i ja se slažem da je to u redu. Međutim, treba svake godine davati neki drugi sadržaj. Mi smo ove godine dali potpuno jedan novi sadržaj. I, ali se on odlično to primio. Absolutno. Posjećenost je velika. Ljudima to treba. Ljudima trebaju, jasno, nove stvari. Da je taj koncept dobar, pokazuje da smo na otvorenju imali, ja mislim, između 5 do 10 tisuća ljudi. Doslovno je rijeka tekla kroz oktogon. Svaki dan imamo veliki program, ali je ključ
gospodarstvo. Znači, udružili smo one ljude koji imaju svoje dućane okolo po Zagrebu, po ulicama. Međutim, kada tolika silina ljudi, turista, ne samo turista iz svijeta, ali turista i domaćih, dođu u Zagreb, neće oni potražiti kroz tim malim uličicama ljude koji proizvode. Na jednom mjestu konkretno sad imaju sve. Da. I to je super. I to je ono što bi na tom tragu bi trebalo jačati hrvatsko gospodarstvo u tom smjeru. Evo, mi smo prvi korak napravili. Gospodine Lipar, evo, gospođa Vorkapić je rekla nekoliko ključnih riječi koje se mogu primijeniti na ovo što se tiče, dakle, vašeg dijela. Radi se o adventu, o Sesvetama. Spomenula je gospodarstvo, spomenula je lijepu priču. Dakle, obiteljska gospodarstva bi se trebala prezentirati, jel tako, na adventu u Sesvetama uz jedno klizalište. Kako ste to zamislili? Da ne moraju ljudi iz Sesveta stalno dolaziti u Zagreb. Vi ste njima htjeli donijeti malo adventa u Sesvete. Kako ste to zamislili? Mi smo to nazvali Dašak adventa zagrebačkog u Sesvete. A mi nismo imali tako spremljeno sve kao što je gospođa pričala. Nismo čak ni prostor imali. Uh-huh. To se nalazilo na jednom zapuštenom prostoru. Jednog smo koristili, jedan dio manji kao besplatno parkiralište, a drugi dio smo uoči postave ovoga adventa kada namjeravamo napraviti. Izvezli više od 150 kamiona šute i prostora, pa smo počistili. Hvala Zrinjevcu, hvala Zagrebačkim cestama kada su nam izlazili u susret. I onu živicu mi smo morali najprije raskrčiti jedno područje da bi mogli dobiti. Na njemu onda staviti. Tako je. Uh-huh. I tu je onda klizalište. Jer Sesveta kao Sesvete i nema adekvatan trg da bi se tak neke moglo događati, pa neke manifestacije koje se događaju s Sesvetama svaki put su na drugom mjestu. Nadam se, ovo je uz sam centar, uz terminal, uz željezničku stanicu i prugu. To je veoma prihvatljiv dolazak i iz grada, a iz pravca Dugog Sela ili Vrbovca i željeznicom i autobusom, jer je autobusni terminal. Ujedno imamo i dva velika parkirališta na kojem će moći ljudi besplatno parkirati automobile dok budu posjećivali taj sajam. Mi nemamo, nažalost, gospodarstvenika kao što imamo gospođa. Ali imate OPG-ove, to je isto gospodarstvo. Koji bi se uključili u takav program, ali imamo nešto malih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Ovim putem se svima zahvaljujem koji su uopće pristali se uključiti u taj program. Pristali su doći sa svojim proizvodima da pokažu ljudima kaj se proizvodi i u Sesvetama da bi eventualno čak i neke utržili. Jer ovo je po prvi put se događa i teško bude to prihvatiti u Sesvetama. Naime, Sesvete jesu spoj domaćih i do Tepeneca, da ne velim. Znači, i spoj uralnog i ruralnog stanovništva. Multinacionalni smo raspoređeni, jedni su za, jedni protiv, jedni čak i ne znaju kaj se događa dolje. A u tome adventu smo i zamislili jedno klizalište koje isto prvi put se pojavljuje na tom našem, u tim našim Sesvetama. Znači, klizanje i neke si zapopapati malo. Da, bit će koji mirisi vina. Popiti, pojesti, možda je nekakav suvenirček. Tamo lokalni biti, domaći. Ima nekoliko tradicijskih proizvođača, tradicijskih obrta kaj imaju i kaj zbilja zaista lijepo ukrašuju one predmete koje se kupi, pa može ko doći tamo i za poklon. Evo, ovi su božićni vrijeme neke kupiti poklone od toga. Gospođo Vorkapić, spominjali smo taj gastro moment. On ne dominira ni na koji način modnim adventom, ali je prisutan. Dakle, uspjeli ste ugraditi čak i taj gastro moment. Pa ja bih prije rekla da smo ga uspjeli izbaciti, pa smo ga onda malo uveli. Stvar je u tome da evo, sama građevina oktogona ima svoje nekakva pravila i naravno poštujemo sve to. Međutim, uz modu se veže ono što je modno lijepo. Tako da imamo prekrasan pjenušac. Svatko ko dođe može se poslužiti pjenušcem, pralinama, to je s čokoladicama i jednom slasticom. A unutra je implementiran u sam oktogon jedan restoran koji u principu evo, svake srijede radimo jedan program, a to je Kuhajte sa dizajnerom i sa gospodinom Matom Jankovićem. Tako da svake srijede imate priliku vidjeti ono što, osim što dobro rade svoj posao dizajneri, znaju
jako lijepo napraviti neki recept uz naravno pomoć gospodina Jankovića, tako da imamo još jedan dodatni program. Jesu se htjeli odazvati dizajneri za kuhanje, nije bio problem. Ne, naravno da jesu, pa svima je to interesantno. To je isto jedan oblik umjetnosti. Naravno, pa mislim, kuhanje je jako velika umjetnost i doista imamo prekrasne šefove, ali kažem, to su sve nekakve nove stvari, jer na kraju krajeva je toliko prisutno stvari koje su slične ili iste da to izaziva kod ljudi otpor. Međutim, ovo je doista nešto novo i hvala Bogu naš tim ima dobro oko za prepoznat nove stvari. Tako da, osim toga, evo, dizajneri puštaju i glazbu, tako da smo se povezali jedno reče. Malo ste uloge. Naravno, promijenili smo malo uloge, jer morate pogledati ljude sa svih strana da bi vidjeli njihovu širinu. A ovo je sad dobra prilika. Sad smo inače malo bolje volje svi i ljepšim očima gledamo na sve oko sebe, pa evo, i program je, kažem, čudesan. Ljudi se zadržavaju, vide, kažem, ljude s drugih strana i odmah dobiju veću širinu, dostupniji su im ljudi. I jednostavno mislim da nam je program od početka do kraja u svakom danu baš bogat i sadržajan. Imate tako i koncerte, da, evo, čuli smo u prilogu koncerte. Nina Kraljić je sada. Nina Kraljić je sutra. Danas je gospođa Posavec, Zrinka Posavec, tako da biće jako lijepo. Svaki put je netko drugi. Međutim, program nije ključan. Ključno je ono što mi predstavljamo. A predstavljamo dizajnere koji malo proizvode, malo to muvanje, razgledavanje. Upravo to. Uvijek je fokus na nečem drugom. Međutim, ovdje smo program stavili da je u službi cijelog programa što se tiče ljudi koji proizvode i koji svoje žele prezentirati proizvode. Modni advent je skroz otvoren dok traje manifestacija? Je, mi trajemo, znači, puno kraće nego cijeli advent. Trajemo od 10. do 31.12. S tim da nam je radno vrijeme od 10. ujutro do 22 sata na večer. Subotom i petkom trajemo do 23. Da, mislim, uskladili smo se u principu sa okolnim ljudima, to jest sa okolnim radnim vremenom, tako da, ali dodali smo oktogoni prije nekako, pa ja bih rekla zamro kada su se zatvorili dućani, ima tamo još pokoj dućan, ali evo sad je radno vrijeme produženo, sad živi, tako da naravno plućima. Dobio je ponovo život, udahnuli smo mu nekakav zrak i... Onda je već sad šteta što odlazite 31.12. Pa, treba smisliti sa gospođom Binenfeld neki oblik trajnog boravka ja sam jako tamo, zahvalna, ako se može. Ja sam jako zahvalna turističkoj zajednici grada Zagreba, pogotovo gospođe Binenfeld. Zahvalna sam Uredu za gospodarstvo gospođe Mirki Jozić, jer su prepoznali projekte, dali su podršku, to je ta ženska snaga. I ja vjerujem, evo sad kažem, trajemo 5 dana da smo pokazali da smo doista ozbiljni i na kraju krajeva da smo spremno donijeli, da smo spremno donijeli nešto novo i apsolutno da imamo šta zadržati i održati. Gospodine Lipar, kad bu krenulo, kad kreće advent u Sesvetama, je li ovaj vikend, da već nabrusimo klizaljke ili... Klizalište je već pušteno. A, već radi. Ono radi već sinoć danas dela, a sutra bude službeno otvorenje i Božićnog sajma i klizališta. Sutra 19 sati, dakle, pozivamo sve koji su u prilici i u mogućnosti da dođu u Sesvete. I besplatan im je prevoz. Tako je. Mogu autobusima doći besplatno. I ujedno obavještavam, mogu reći sada da je radno vrijeme klizalište će biti svaki dan od 11 sati do 23. I to da se postoji, naplaćuje nešto? Klizalke se naplaćuje se, tako je. I imamo školu klizanja sa trenerima iz Klizačkog saveza Zagreba upućenih i ono počinje sutra, a oni imaju prvi sat od 10 sati do 11 sa najmlađim uzrastima. I do kad bude tamo trajao advent? Kad je advent vama zadnji dan? Do 8.1. Znači, no, skroz. Mi produžujemo do dana vi za ljubljenih do Valentinova. A imat ćemo vjerojatno i prvi klizanje, maskirano klizanje. Fašnik. Fašnik, da. I tad bute nam sigurno već vi došli kao princ Fašnik, da, kako nam tradicionalno i dolazite, ali do tada još ima puno vremena. Hvala vam lijepo što ste bili naši gosti. Gospođo Vorkapić, nadam se evo da će dalje ova priča uspješno trajati. Dapače, ja se već veselim sljedećem adventu i sigurno će i ona narasti i postati još i veća i ljepša, ako to uopće može biti. Hvala, ne? Ali dođite nam i na ovaj, nemojte ga preskočiti. Svakako, osim toga, evo, gomile ljudi
dolaze, tako da nema problema. Čini mi se, za publiku ne morate brinuti. Čini mi se da isto vrijedi i za Sesvete, jer evo, ljudi će tamo naći ovoga malo mjesta, ne moraju potegnuti baš a priori do Zagreba. Sad će si moći svoje ovoga mali advent prvo odraditi u Sesvetama, a onda ako im se bude htjelo, svratit će i do Zagreba. Čuli ste, poštovani gledatelji, puno događanja, možete birati u kojem ćete smjeru. Mi ćemo se sada malo odmoriti uz naš redovni prilog četvrtkom HEP pametno, odnosno zeleno i pametno, i onda sa našim Kristijanom Božarovim čuti što nas u smislu vremenske prognoze očekuje ovaj vikend i sljedeći tjedan. Zelena akcija zajedno s još 400 organizacija iz inicijative People for Soil poziva građane da potpišu peticiju kojoj je cilj sakupiti preko 1 milijun potpisa te zatražiti donošenje jedinstvene europske legislative za zaštitu tla. Tlo je jedan od najvažnijih strateških resursa jer osigurava opskrbu hranom, održavanje bioraznolikosti i regulaciju klimatskih promjena. U Europi je ono prilično ugroženo, a propisa koji bi ga štitili nema. Neke od zemalja u EU imaju nacionalno zakonodavstvo za zaštitu tla, međutim u brojnim zemljama takva legislativa ne postoji. Ne postoji ni europska direktiva koja bi se bavila posebno pitanjem tla, već se zakonodavstvo regulira kroz neke druge direktive, što naravno nije dovoljno. Primjerice, Hrvatska nema nikakvo zakonodavstvo o zaštiti tla i ako se donese europska okvirna direktiva, onda bi sve države članice, pa tako i Hrvatska, trebale te odredbe prenijeti u nacionalno zakonodavstvo. To je ono za što se mi zalažemo. Zalažemo se da se donese ta europska direktiva. Ona je bila predlagana, međutim 2014. je bila blokirana od dijela država članica i nažalost do danas nije donešena. Tako da se zalažemo da se opet taj proces pokrene i da se takva direktiva donese. Degradacija tla u EU, ali i na globalnoj razini, sve je veća. Erozija, iskorištavanje tla, gubitak organskih tvari, salinizacija i kontaminacija imaju negativan utjecaj na ljudsko zdravlje, prehrambenu sigurnost, ekosustave, ali i na samo gospodarstvo. Tlo je ugroženo lošim gospodarenjem otpadom, dobrim dijelom, zato što se recimo odlagališta otpada nedovoljno zaštićuju, pa tako procjedne vode sa odlagališta idu u podzemne vode i zapravo zagađuju tlo jer nema dovoljno slojeva za zaštitu. Također problem su i ilegalna odlagališta kakvih ima diljem Hrvatske. Jedno od najvećih nalazi se u Lučkom, blizu na zapadu Zagreba, gdje se zapravo velike količine šljunka, pjeska kopaju iz tla i u tlo se zatrpavaju velike količine smeća. I to sve uz blagoslov nadležnih institucija koje znaju za taj problem i ukazali smo i mi i brojne televizije na to, međutim i dalje se proces ne odvija. Znači, takvih primjera ima diljem Hrvatske, diljem Europe, gdje zapravo tlo se onečišćuje, a da ljudi ni ne znaju za to. To je veliki problem. Naravno, tu onda dolazi do gubitka bioraznolikosti. Recimo, te šume su iskrčene, više nikad se neće moći vratiti u prirodno stanje i zapravo to su ti veliki problemi. Isto tako je sa upotrebom umjetnih gnojeva, pesticida, herbicida. Bioraznolikost na tim prostorima se gubi, ona nestaje i uništavaju se prirodni ekosustavi. Inicijativa People for Soil, građanska je inicijativa koja ima pravo direktno sudjelovati u izradi okolišne politike Europske unije. A zelena se akcija u nju uključila početkom ove godine, s ciljem da Europa prepozna tlo kao bitno opće dobro za kvalitetan život i s njim počne upravljati na održiv način. Vrti se veliki novac i zbog toga je vjerojatno i opstruirana europska direktiva, nije donešena vjerojatno zbog utjecaja različitih velikih interesnih grupacija koje su djelovale na to da se takva direktiva ne donese. Međutim, ako se skupi 1 milijun potpisa europskih građana i građanki, onda Europska komisija neće moći podleći tim pritiscima, već će morati u proces donošenja takve direktive. Glavni su zagađivači europskog tla tvrtke koje ilegalno deponiraju otpad, kao i one koje koriste velike količine pesticida i herbicida. Glavni su ciljevi i zahtjevi inicijative, dakle, priznati tlu status zajedničkog nasljeđa kojim je potrebna zaštita na razini Europske unije. Razviti poseban, pravno obvezujući okvir kojim bi bile obuhvaćene glavne prijetnje tlu.
uvrstiti UN-ove ciljeve održivog razvoja povezane s tlom u politike Europske unije, te smanjiti emisije stakleničkih plinova proizvedenih u poljoprivredi i šumarstvu. Peticiju možete potpisati na www.peopleforsoil.eu/hr. Posljednjih desetak minuta današnjeg Zooma, kao i svaki četvrtak, posvećujemo vremenskoj prognozi. S nama je Kristijan Božarov, prognostičar portala Krometeo. Dobrodošao, Kristijane. Što si nam donio u torbi danas kad je vrijeme u pitanju? Hvala na dobrodošlici, pozdrav svima. Evo možda prije ove naše klasične standardne prognoze, samo da se osvrnemo na Svetu Luciju. Bila je 13.12. Osim po sijanju pšenice, u pučkoj meteorologiji je bila značajna po još nečemu. Naime, pratilo se 12 dana od Svete Lucije do Božića. Dobro. Dakle, od 13. prosinca do 25. I tih 12 dana simboliziralo je 12 mjeseci sljedeće godine. Ok, ajde, danas nam je koji 15. Znači, dva dana možemo reći kako će biti prva dva mjeseca. I kako su, znači, zapisivali su i tako su prognozirali kako će biti cijele sljedeće godine. Ali čini se, ako je suditi po prognozi koju imamo, da će biti sušna godina pred nama, ali i prohladna. Nakon što smo sad za vikend imali malo zatopljenja, dan dva sunčanijeg vremena, evo, polako nam se opet formira ova poznata zagrebačka siva naoblaka, magla i sve nam je hladnije iz dana u dan. Nisu to neke strašne hladnoće, ali evo, prema svemu sudeći, to će tako i ostati. Ajmo vidjeti malo što nas čeka, znači, ovaj vikend i do polovice sljedećeg tjedna. Stavio si nam ispod ovaj teaser, ovu jednu prekrasnu, predivnu fotografiju s gomilom snijega, a samo jedna majušna pahuljica negdje u srijedu, možda, da. Ako... Ova podloga, ova pozadina je inače sa Sljemena, tamo negdje iz sredine 11. mjeseca, kad je pao za sad jedini snijeg ove sezone na Sljemenu. Bilo ga jedno 30-40 cm, ali nije dugo opstao. Opet je došlo kasnije toplo i evo sad ga gore sad nema ga ništa. Nema uopće. Da, gore je često ovih dana pojava one temperaturne inverzije. Čak je bilo za vikend i plus 15. Tako da gore ništa od snijega. A što se tiče vikenda, nema ga nigdje na vidiku u Hrvatskoj. Možda tijekom petka, sasvim malo Gorski kotar i dijelovi Like. Recimo, možda najbolje stoje oni predjeli oko Korenice, Udbine, Plitvica. Tamo bi ga moglo možda centimetar, dva malo napadati tijekom petka. Mislim da to neće stvoriti nikakve bitnije teškoće u prometu. Kroz Liku to bi sve trebalo biti ok, više onako za ugođaj. Dok će drugdje u unutrašnjosti dan proći suho, dosta oblaka, uz nekakva kraća sunčana razdoblja, više na istoku zemlje možda sunca nego na zapadu. Zapadni krajevi vidimo. Oblačni. Yeah. Uglavnom smo pokriveni oblacima. Jesmo, da. I onda za vikend se malo ipak možda to čisti, bit će malo više tih sunčanih razdoblja, ali uvijek je neki ali, taj ali odnosi se na mogućnost dugotrajne magle i niske naoblake. I opet će to biti onda negdje sivo i hladno, a negdje sunčano i toplo. Ta visina bi se tijekom nedjelje mogla opet rasporediti tako da su planinski predjeli sunčani i topli, a nizine malo onako hladnije, sivije. Evo tu vidim čak ujutro u nedjelju minus 6, to znači da će biti jako maglovito i oblačno, da, ili? Što su noći vedrije, to su hladnije. Ove temperature očekuju se u malo dubljem minusu uz vedrije noći. Ako se formira magla i niska naoblaka, bit će minus 3, minus 4, ali sve je to tu negdje, znači minus i svakako u noćnim i jutarnjim satima, pa i večernjim satima, čim se smrači, temperatura brzo padne ispod nule. Još jedan bogat adventski vikend je tu. Tako da svi koji će biti vani, neka se utople. Hladne su večeri i noći. Ono što je dobro, i dalje nema kiše. Nastavlja se onaj suhi prosinac o kojem smo nagađali još tamo u studenome. Evo, nevjerojatno, ali dvije godine za redom imamo sreće s time da nas ne gnjavi kiša i neće nas gnjaviti ni nakon vikenda. Nastavlja se to suho, hladno, staloženo, mirno vrijeme. Rekao bih zdravo, ali to u gradu zbog puno smoga da, možda bez i nije vjetra, prava da. Riječ. Da. I onda dođemo do te srijede i tu ćemo, nećemo reći dalje, možda ćeš nam dati neki hint. Tu si stavio jednu pahuljicu, znači neka teoretska šansa za malo snijega u oči Božića. Događa se zanimljiva situacija baš tamo negdje sredinom sljedećeg tjedna. Mi ćemo biti preplavljeni ovim hladnim zrakom.
dakle čitav europski kontinent, pa i Hrvatska, bit će dobro rashlađena. Ali sa suhim zrakom. Kad bi na to došla vlaga, došla oborine, onda bi to mogao biti snijeg. I nekakva ciklona, nekakav sustav oblaka s oborinama... Atlantik od nekud nešto. Će se vrzmat po sredozemlju. Srećom ne s Atlantika, onda bi nam došla prije toga južina. Ovako će se to negdje tamo po sredozemlju šuljati i ukoliko se ciklona uspije nekako ugurati dovoljno k nama, onda bi mogla dio tih oborina donijeti oko srijede četvrtka u obliku nekakvog slabog, sitnog snijega. Nije ništa ozbiljno, vjerojatno, dakle nije veliki snijeg u pitanju i nije još ni siguran, to isto moram napomenuti, ali postoji nekakva šansa. Prije svega Lika, Gorski kotar, Bosna i Hercegovina. Zašto? Zato što su ti krajevi bliže toj cikloni koja se sa juga približava k nama. Što sjevernije, to je manje šanse za taj snijeg. Međimurje, Podravina, gotovo sigurno da neće imati snijega. No, lako moguće da će ova hladna, suha zračna masa jednostavno odbiti, odgurnuti tu vlagu i da će to ostati dolje po Dalmaciji, Italiji i južnije. U tom slučaju mi ostajemo bez pahulja. A oni možda koju kap kiše dobiju? Oni bi onda dobili nešto kiše, da. Mi bi ostali i dalje suhi i hladni. Ono što je sigurno, sve do Božića je hladno. Nema nekih velikih južina, zatopljenja i naglih skokova temperature. Ostaje nam hladno i najvjerojatnije suho. Eto, onda ćemo vidjeti. 20-30% šanse za pahulje. Mi ćemo se prije Božića još i vidjeti sljedeći četvrtak, tako da ćemo imati onda i friške informacije, puno sigurniju prognozu. Ajmo vidjeti još Hrvatsku kratko, ako nam mogu staviti sliku Jadrana i Gorja, da možda još to prokomentiramo. Evo, dakle, lijep je vikend prognozu. Da, to si već nešto pričao. Pogotovo na Jadranu, puno sunca, vedro, čisto, zdravo vrijeme. Nešto bure, pogotovo tijekom petka, ona će slabjeti u subotu i posve prestati u nedjelju, tako da je sa slabljenjem vjetra bit će i sve ugodnije, sve toplije, ali imat ćemo vrlo hladna jutra. Kod nas smo vidjeli do -6, to i na Jadranu onda znači blizu nule. Hladno. Tako da je friško, navečer, noć, jutro, ali danju zdravo, sunčano, lijepo. Planine, onako, jedna kombinacija. Ali hladno. Je, hladno svakako, s time da će vrhovi nekako se izdići iz tek tog hladnog zraka, tako da će na vrhovima vjerojatno biti nešto toplije. Ali sve u svemu, gorske kotline maglovite i hladne, planine lijepe za planinarenje, izlete i tako nešto super. Dobro, nama za ovdje naš advent u Zagrebu, zapravo u ovo vrijeme, već smo to pričali, daje sasvim dobru atmosferu. Malo maglica, osobito kad padne mrak, hladno je. Ima čovjek osjećaj da je u zimi i da je advent, dakle uspjela se stvoriti, bar kad je vrijeme u pitanju sretan spoje ovog vremena i manifestacije advent u Zagrebu. Nije južina, nije vrućina, da se pogubiš. Mislim da je nekako i prirodnije i očekivano da bude hladno. Da. Slađe je i to sve nekako proći i to kuhano vino i ostale oblizeke. Da, naravno. Hladno. Misliš da imaju svrhu veću? Pa je, a i nemaju problema s klizalištem. Lani i preklani je bilo dosta poteškoća. Da. Evo, sjećamo se kad je bila tu kod nas gošća gospođa Bienenfeld, onda je strepila, ako se sjećaš šta će biti, kako će biti. Srećom, pitala te za ledeni dobro, park, ali na kraju je sve zapravo dobro ispalo. Ledeni park se odlično drži. Baš sam jučer prolazio i puno ljudi se kliže, super kako ne, izgleda. Kako ne. Jako lijepo to izgleda zapravo sve skupa. Da. Problem nastaje malo vikendom jer onda je to toliko puno ljudi da se izgubi ta idila, ali dobro, tome to služi, zato što bi se rekli, za to smo se borili. Čak sam prošlu subotu vidio toliko ljudi bilo da su u kolonama po tramvajskim tračnicama hodali, pa tramvaji ne voze. Da, to redovno se prekide, iako je besplatan prijevoz i grad je pokušao ljude dotransportirati što bolje do centra grada, ali to, evo, do kolodvora još nekako, ali ovo dalje onda prema Banu Jelačiću je praktički nemoguće za bilo koga osim za pješake i to ovako, kako si rekao, ono, u grupama, masovka, pa dokud došlo. Bilo je dosta dovoljno glasova za najbolji advent, apsolutno. Tako da pokazalo se apsolutno, da je tako. Apsolutno. Hvala ti lijepo, Kristijan, za ovaj puta. Mi ćemo se dakle ponovno vidjeti sljedeći četvrtak, onda ćemo imati pravu prognozu. Sigurnu božićnu prognozu. Tako je, sigurnu Nadamo božićnu. Se s pahuljama. A i vidjet ćemo onda već šta nas malo ćemo luknuti prema u 2017. Dočeku, da. Dakle, ta stara na novu i malo prve dane da vidimo šta nas očekuje. Školski su praznici. Pa možda se ove... Već znam, mogu se kladiti da će snijeg pasti nakon što završe praznici. Kako, to je tradicija. Možda ove godine ne, jer još se ne zna kad završavaju. Baš što nisu točno rekli da je... A sad su preporuke neke ministarstva da se 16. ne 2. Ne i u četvrtak, tako, nego u ponedjeljak. Da, vidjet ćemo sad. To još nismo to razriješili, tu dilemu, odnosno ministarstvo obrazovanja. Tako da teoretski možda ovoga im i bude
bijeli praznici, s obzirom da se ne zna kad će završiti, kao što se ne zna ni kad će pasti snijeg. Je, pa je, a ništa, vidjet ćemo, pratit ćemo. Znamo što ne znamo, jel tako? I to je nešto. Hvala ti puno za ovaj put, Kristijane. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja. Hvala i vama. Vidimo se ponovno sutra. Doviđenja.